Tena Faletar, pjesma Pst. Slušaj, čuješ li? Ja čujem prekrasan zvuk. Eno je, riječi zveči, udaraj klokoće, tutnji buči. Glasno nepodnošljiva, ne dopušta ičemu da nadvlada. Preuzela je moj oglušila moje uši. Teška, glasna tišina. Nika Biljan, poziv. Lutam ulicom. Zaneseno promatram njezine oblike. Klimave prozore, zarasle travnjake. Ukose šarene krovove, naslonjene na slabašne kućice. I drvene klupe, koje sa žudnjom pozivaju da prolaznik na njima odpočine. U njihove naslone urezani su akronimi imena prvih ljubavi. Osušenu boju i urezana srca odnio je vjetar, a noge progutao korov. Prihvaćam jedan i sjedam. Predamnom ne prolazi nitko. Ja sam Kali i ovo je moja pjesma Zamisli. Zamisli. Koliko je osoba u isto vrijeme uprlo prstom u onu zvijezdu koju si pratio pogledom cijelim putem do kuće. Zamisli koliko neizgovorenih riječi i neartikuliranih glasova je prelijevao vjetar dok ti je krišom milovao kožu. Zamisli koliko suza se stopilo zajedno s kapima kiše dok je klizila niz tvoje lice. Zamisli koliko snova se isprepliče u labirintu noćnoga neba obasutim zvijezdama. Zamisli koliko dugo čovjeku treba da shvati malenkost svoju u prostranstvu čitavoga ovoga svijeta. Zamisli. Dobar dan, moje ime je Dora Jelenić i sada ću pročitati tekst pod nazivom Nisam znao da ćeš se vratiti. Prolaziš tako veselo hodnikom. Pjevušiš pjesmu kojom ritam daju tvoji ubrzani koraci. Prošla si mimo mene dok sam ja tiho listao krhke stranice jutarnjih novina. Te tamni, sivi prostor, vječito skriveni za sjena hrasta, najednom je ispunjala svjetlost. Podignuo sam pogled i ispred sebe vidio mali medaljan koji ti je netom prije pao s kričavog cvjetnog kaputa. Uzeo sam ga u ruke sa željom da ti ga vratim, no ti si se već pojavila ispred mene. Tvoje tople oči srele su moje, a sva tuga sakupljena od stranica jutarnje crne kronike je nestala. Nisam znao da ćeš se vratiti. Nisam znao da ćeš tolikom brzinom ispreplesti sve one događaje koje još uvijek čuvam u nekada davno izgubljenim sjećanjima. U tim sjećanjima ništa se nije promijenilo. Ostala si mlada, a sada tek tvoje naborane ruke otkrivaju koliko te već dugo nema. One iste ruke koje sam nekoć držao isprepletene u svojima. Onoga istoga dana kada si rekla da će sve biti u redu. U onoj istoj čekaonici sa siluetom vlastite mašte gdje i dan danas čujem riječi. Žao mi je, nije preživjela. Ja sam Terezija Matković. Uspio sam, uzviknuo je dječak prolazeći kroz cilj. Uspio sam, rekao je ulazeći u raj. Probudi se, budila 6-godišnja djevojčica mamu. Probudi se, plakala je 20-godišnjakinja nad tijelom svoje majke. Pronaći ću te, smijala se tražeći svoju sestru dok su igrala skrivača. Pronaći ću te, rekla je, samo sada s nožem u rukama. Volim te, rekla je ležeći pored njega, s osmijehom na licu. Volim te, rekla je ležeći u njegovim rukama, uzimajući posljednji dah. Mama, vidi, letim, rekla je tečeći zelenom livadom, dok se njezin plašt vjorio iza nje. Mama, vidi, letim, rekla je skačući sa zgrade. 1, 2, 3, govorila je dok je učila brojati. 1, 2, 3, govorila je brojeći rane na zapešćima. Dobar dan, ja sam Klara Šimić i pročitat ću vam pjesmu Lotus. Na površini vode stoji glavica cvijeta pastelno ružičaste boje
poput predatora koji čeka divljenje. Ostatak trupa skriven je u močvarnom blatu iz kojega raste. Može li uistinu iz nečega kao što je ljigavo crno blato izresti tako nježan cvijet vrijedan hvale? Ono što vide, njegova je ljepota, a sav onaj trud potreban da se izdigne iz tame zemlje i rastjera zamočenu vodu ostaje nezamijećen. Katarina Mirković. Noću. Hladno zrcalo teče kroz pustoš zimskih ravnica. Poput ogrlica, čistinu obavija vrtlog bijelih noćnih izmaglica. Crvena iskra plamti daleko pokraj poljskog puta. Tišinu razbija odjek koraka i klopot kola sanjiva seljaka. Na smrznutom šašu treperi bijelo papirje smrti. Led okiva topli mulj i čapljina gnijezda. Bijela se razljeva svjetlost davno umrlih zvijezda. Dora Huber, želim. Želim snove, uspavane zore dok mjesec svira posljednji stih. Dok zadnji tračak nade sa zvijezdama pripovijeda tužne, usnule događaje i priča priče sa bezbroj stranica. Želim proljeće, da sunce rastjera sve tmurne oblake i dođe kao duga poslije kiše, kao što nema loša što neće proći i dobrog što neće svanuti. Mora, gdje su mirne luke u kojima ću moći sakriti sve potajne želje i gdje ću pronaći sva svoja sidra i oči svoje ko ocean što vječno snivaju, da ne vide puta bez kraja. A kolodvore, zlatne uspomene što kroz maglu prolaze i što u kovčegu ostaju, da prugu svoju sa suzama opišu i kažu da vjerovat još mogu. Sva slavlja i sve nevolje, sve uspone i padove. Ništa od toga u vodu ne bacajmo, ni u vjetar ni u maglu, jer život ne teče ko vječna rijeka, već dolazi s pjesmom, a odlazi bez pozdrava. Andrea Voloder, posljednja stanica. Život je vlak koji za svoje stanice uzima ljubav, mržnju, pohlepu, zavist, ljubomoru. Sve te stanice čekaju samo tebe. Zaustavi se na svakoj, ali dobro pazi na koje ćeš izaći. Dobar dan, ja sam Nina Grijetić i danas ću vam pročitati pjesmu Skrivena sreća. Stara mačka gleda u pukotinu na zidu, zadivljena njezinom neobičnom formom. Zar planira nešto učiniti? Žarko sunce odsije na njezinoj crno-bijeloj dlaci i skriva važan plan pod tamnom sjenom istrošene cigle. Planira li nešto uloviti? Poput tihog spektakla, to jednostavno biće obuhvaća moje nemirno srce i usrećuje ga u pustoj svakodnevnici našeg napuštenog dvorišta. Usmjerena samo na svoj zadatak, bez sigurnog cilja, hvata ga u svoje male, prljave šape i posvećujemo se bez druge misli. Ja sam Lorena Mostapić-Jogun i pročitat ću svoj Krik. Krik. Sa mnom krenite, prijatelji moji. Crnu omču u budućnosti vezano oko naših mladih vratova raskinite. Čujte naše krikove, vi odvratni rakuni. Stanite s onim što radite i ugledajte nas. Prvi i zadnji put. Jer sretni smo što još vidimo, vrištimo što još volimo i tugujemo jer još živimo. Večer današnju propustite i dođite k nama, gdje mjesec obasjava suze vaše djece. Podignite s ponosom vaše glave i upamtite vašu krv kako umiri propara kroz zemlju potpuno novi svijet. Zovem vile i duhove, pomozite nam, molimo vas. Ovaj crni dan trajao jučer, te traće i sutra. Zaustavite ga i ukradite nas. U snove sakrite nas, gdje djeca smo zauvijek. Oplesati želimo, ljubiti i vrištati, jer to srž je naših života.
Ukrotite njega, ukrotili ste nam strast. A šta vrijedi dan bez strasti, gospodo? Vrijedi samo suze i boli, a mi ih više nemamo. Običnost, roditelji naši. Najgore je kletva položena na naša leđa od rođenja. Zato pustite nas, molim vas, da vrištimo. Zatvorili smo oči. Hajde, stavite vaše ruke na naša prsa. Osjetite li pod prstima kaos i strah? Dan za danom umiremo, ne živimo. Moramo zbog vas, o Gospodo koju toliko volimo, te kojoj se svaki dan klanjamo. I sad, majke i očevi, gledajte i slušajte nas kako vrištimo. Preražite vrpce među nama ili ćemo sami otrčati. O boli buduća, koja nam polako dira tijela, hodaj naprijed. Napokon, nazire se kraj. Smrt dolazi od vaše ruke. Ne, stanite. Ima nade. Osjetim ga. Vidim sreću. Vidim strast. O prijatelji moji, ponovo ljubim srž života. Sad gotovo je. Krvavim natpisom ispisuje se naše imena. Dok vlastitim rukama mi mladi odbrojavamo naš zadnji dah. Napokon. Vidjeli smo život. Hvala vam, no sad odlazimo. U novi kraj. Ne preblizu i ne predaleko. Tu, u snove. Kao i uvijek.